svećenici, sestre Novice, dragi vjernici, od srca vas pozdravljam i zajedno s vama radujem se svetkovini svetoga Josipa, zaštitnika Hrvatske i zaštitnika vaše slatinske župe. Sveti Josip je ušao u naša hrvatska srca odavna, jer smo usred tolikih povijesnih nevolja osjetili koliko je Sveti Josip simpatičan, jednostavan, šutljiv, bliz, baš nama jednostavnim ljudima, i u toj njegovoj jednostavnosti, rekao bih malenosti, veličina Božja nam se približila. Želio bih zajedno s vama na početku ovog svetog slavlja zahvaliti Svetom Josipu za njegovo služenje u našem narodu, ali i za njegovo služenje ovdje u vašoj župi. Čestitam vama župljanima župe Svetoga Josipa, svetkovinu Svetog zaštitnika, ali čestitam i svima drugima. Jednako tako pozdravljam od srca i predstavnike lokalne vlasti na čelu s gospodinom gradonačelnikom, pa i njima čestitam. Što se može s nama dogoditi u slavlju Svetoga Josipa? Može se dogoditi da u nas prodre dublje u naše mrakove Božje svjetlo, da u naše nemoći uđe Božja snaga, da u naše izgubljenosti dođe Božji smisao. Idemo se sjediniti sa Svetim Josipom i moliti za dragocjeno Božje dobro u našim osobnim i zajedničkim. Međutim, postoji šutnja
ili tišina koja nije praznina. Francuski pjesnik De Vigny u svom dijelu Vučja smrt piše: samo je šutnja velika, sve drugo je slabost. Samo je šutnja velika, sve drugo je slabost. Jer kad ja drugo radim, ne šutim, ja onda sebe ne prestano stavljam u prvi plan i ne prestano ja nešto želim proizvesti. Kad se zaustavim u šutnji, onda na jedan put ima šanse da se u toj moje šutnji dogodi prisutnost. Prisutnost pisana velikim slovom. Da se u toj mojoj šutnji dogodi blizina, opet blizina pisana velikim slovom. Pa da ja iz te, u toj šutnji budem ispunjen iznutra baš tom prisutnošću i blizinom Božjom, iz koje onda ja razumijem sebe i razumijem Boga. Onaj ko se nikad nije zaustavio u šutnji sam pred sobom, pred zvijezdama, pred nebom, pred Bogom, pred susjedom, pred ženom, pred djecom, taj je negdje već popunio sebe iznutra u svom duhovnom biću nečim što je plitko i što je maleno i što ne daje smisao. Sveti Josip velik što je znao šutjeti. I u toj šutnji razumio Božji nauk o sebi, ali najviše Božji nauk o Isusu Kristu, o spasenju čovjeka, o Božjem zahvatu za nas, u kojemu je Bog ostvario pobjedu nad smrću i nas uveo u sasvim nove mogućnosti svoje ljubavi, svoga svijeta, svoga božanskoga svijeta. Sveti Josipe, hvala ti, Sveti Josipe, moli za Hrvatsku u našim srcima i dušama, jer to je Hrvatska prava u kojoj se živi, Božja istina ili u kojoj se propada putem ljudskoga mraka, zloće i sebičnosti. Sveti Josipe, moli s nama i za nas da nam Hrvatska domovina zaista napreduje, ali uvijek po Božju, a ne onako kako je neki ideolozi žele strojiti na svoju mjeru i nas utrpati u svoju mjeru koja tišti, za koju osjećamo da nije dovoljna, jer mi smo srcem stvoreni za puno više, za puno dalje, ili kako je Terezija govorila, a to je geslo ove naše godine Svete Terezije, samo je Bog dostatan. Kad se zaustavim pred srcem svojim, pa se zapitam ko sam ja i što ja hoću, srce mi moje kaže da ja nisam stvoren za malo, za onoliko koliko ja sam ili netko od ljudi može u mene unijeti. Nego ja u dubini svoga bića čeznem za puninom kojoj ime Bog. Dajmo se danas utvrdimo i ovdje u Slatini, kao što sam danas govorio i u Pakracu. Ajmo se utvrditi u Božjem svijetu. Ajmo se uvjeriti da nema druge točke čvršće i snažnije nego je Isus Krist, Bog i čovjek koji je za nas umro i uskrsno pobjedio smrt. Oblikujmo svoju dušu, svoje savjesti i svoja srca baš u njemu i s njime. U njegovu svjetlu, u njegovu snazi, njegova duha. Pa će ta čvrstina Hrvatska biti stvarnost u tebi i u meni, da nas ne ljulja ni nekakva kratkovidna ili kratkoročna politika, niti bilo kakva ideologija o čovjeku, nego vjerujemo Bogu čovjeku i vjerujemo da je u njemu Bog nam podario najveći smisao, najveći uspjeh, najveći blagoslov. S tim mislima i osjećajima još jedan put vam čestitam svetkovinu svetoga Josipa, moleći svetog Josipa da posreduje u naša srca i naše duše baš to Božje svjetlo, snagu i milost. Neka tako bude. Thank you.
Pa dugo ste bili baš. Pa jesmo, da. Sat i pol, čovječ. Pa da, neće morali ići. Nisam nešto ni dobro. Nisam nešto. Pa pisam Thank you.